Žalostno, onaj, stvarno, ja sam 4 godine branio sve ovo sad tužno i gledat. To je fino vidjeti. Šta je fino vidjeti? Ovo? Ovo, ja. A kako će biti fino vidjeti? Ovo je trebalo sram, pa tu nam se mrtačke gaće kroje. Je li paljenje rješenje, izlaz iz problema? Ovo su trebalo blokirati i ne dati izaći nikom, potušta, a ne paliti. I kriminalce potamant, drug će, ne ima izbora, pa 20 godina nas dave i tuše, ne daju nam. Moji 28 penzija Špirić ima platu, a predsjednik ministar financija 24, samo plati. Gdje je godišnji regres, gdje mu je topli obruk? Ima 2,5 moje penzije toplog obruka. A ja radio 40 godina, 7 mjeseci, 18 dana i 304 marke penzije. Pa to je žalosno. Penzije. Pa to je žalosno.